Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno aktualno na Vinkovačkoj televiziji. Večeras govorimo o Vukovaru, o svemu onome što je izvršna vlast na čelu sa gradonačelnikom Penavom i njegovim suradnicima uspjela napraviti u proteklih nepunih godinu dana kako bi se konačno pokrenuo razvoj gospodarstva. Večeras s nama u studiju gospodin Ivan Penava, vukovarski gradonačelnik. Dobar večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Zamjenik Marijan Pavliček, dobar večer. Dobro večer. I s nama je Marijana Grubišić, pročelnica Upravnog odjela za gospodarstvo, poljoprivredu i međunarodnu suradnju. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer. Evo, na samom početku, gospodine Penava, za nekih mjesec dana navršit će se godinu dana od kada ste sjeli u fotelju vukovarskog gradonačelnika. Možemo reći da su se počela otvarati nova radna mjesta, da se proširuju proizvodni pogoni, da se povećava broj obrta i sve je to zapravo rezultat brojnih započetih projekata vas i vaših suradnika. Vi ste prije nekoliko mjeseci upravo iz ovog studija najavili da će biti novih zapošljavanja u gradskoj upravi, da je vaš cilj dovesti mladu i stručnu ekipu. Pa evo, za sam početak možete nam reći nešto o novom ustrojstvu gradske uprave i to nove sistematizacije. Pa upravo tako kao što je rečeno, znači u gradu Vukovaru je jedna nova mlada ekipa, jedan tim ljudi, prvenstveno mladih i obrazovanih ljudi sa jednom novom energijom koja je gradu Vukovaru bila i više nego potrebna, jer mislim da je svima manje više jasno da je grad Vukovar već godinama u jednoj fazi sivila, mraka, što na kraju krajeva je i rezultiralo silnim iseljavanjem prvenstveno mladih ljudi iz grada Vukovara, koji su jednostavno u jednoj nemogućnosti pronalaska perspektive zasnivanja obitelji, pronalaženja i rješavanja egzistencije osobne, bili prisiljeni odlaziti iz grada Vukovara. Naravno da smo mi to prepoznali, da smo na tome zapravo i gradili, gradimo svoja razmišljanja i konačno kad smo dobili prigodu, kako ste rekli, evo nešto manje od godinu dana, da smo tu prigodu čvrsto zgrabili sa dvije ruke i da radimo na tome da tu jednu, te jedne loše trendove koji su usmjeravani i za koje su se uvjeti stvarali godinama, što prije zaustavimo i preusmjerimo u jedan pozitivan trend, trend razvoja, trend rasta, kako bi u konačnici taj trend i urodio obrnutim procesom privlačenja ljudi u Vukovar, naseljavanja Vukovara, a ne njegovog napuštanja. U tu svrhu naravno da smo bili prisiljeni povući određene poteze koji su na kraju krajeva evo i ovih dana završili sa drugim krugom upošljavanja u samoj gradskoj upravi, gdje smo zapravo na neki način zaokružili onu najosnovniji kostur ili formu koja je potrebna za uspješnu realizaciju naših ciljeva. Tako da ja evo, za primjer ću samo istaknuti najvažnije obilježja te naše mini reforme, ajmo tako nazvati, za koju je zapravo karakteristično recimo da u gradu Vukovaru nije postojao odjel za javnu nabavu, što je mislim nezamislivo. Nije postojao odjel za prisilnu naplatu. Pa smo tako, evo, ovih dana uposlili i dobili konačno čovjeka koji radi na tome. Samo za primjer, ukupno potraživanja grada Vukovara su 9,5 milijuna kuna, koja nitko nije potraživao, znači, koja su, eto, tako stajala, gomilala se godinama, samo na konto komunalne naknade su oko 6,9 milijuna kuna, znači, gotovo 7 milijuna kuna. Gdje imate slučajeve gdje građani nisu od 2005. 2006. platili komunalnu naknadu i nikog to nije bilo briga, neko se jednostavno prema novcima građana i grada Vukovara ponašao kao da nisu njegovi, kao da se nikoga ne tiču i to su recimo bitne stvari koje je trebalo promijeniti. Također, kako ste i sami primijetili, ja bih rekao da je puno jača aktivnost na gospodarskom planu nego što je bilo. Jasno da tu uzeo i našu pročelnicu gospođu Grubišić, je bilo potrebno još unijeti svježe krvi kako bi se napravila ta potrebna propulzija kroz gospodarstvo i u segment obrtništva i poduzetništva i poljoprivreda i svim ostalim segmentima, što na kraju krajeva se može vidjeti kroz realizaciju u samom gospodarstvu, kroz određene poticaje gdje smo mi već u prošloj godini
kroz poticaje za otvaranje obrta, što je vaša cijenjena kuća popratila vrlo intenzivno, i također kroz poticaje u poljoprivredi. Već smo u prošloj godini podigli mjere za 300 i 500%, a u ovoj godini smo ih još digli sa 300 tisuća na 3 miliona. Znači, desetrostruko smo još digli te mjere. Naravno da su za to potrebni određeni kapaciteti koji će to pratiti, ali naravno i da je sve to što radimo u cilju povećanja efikasnosti i kvalitete rada u samom gradu Vukovaru, a sve u službi općeg zadovoljstva naših građana. I također, završit ću još sa dva jedna bitna segmenta o kojima, evo, cijeli grad bruji već godinama. To je jedan segment turizma, znači gdje, čuli ste vjerojatno i vi, svi su u gradu Vukovaru nezadovoljni jer je ogroman priljev turista, pa ako hoćete i turista sa riječnih kruzera. Koji nemaju gdje otići. Tako je, koji dolaze u grad Vukovar, tamo uredno dolaze autobusi u centar grada, u njih se turisti ukrcavaju i oni odlaze uglavnom put Kopačkog rita. I onda smo mi Vukovarci ljuti na sebe, na druge, a zapravo nismo bili u stanju vidjeti da je problem u nama, i mi smo odlučili se na taj korak da moramo tu stvar promijeniti. Osnovali smo novi odjel za kulturu i turizam, kojemu je prvenstveno zadatak promijeniti takvu sliku grada, odnosno tu neorganiziranost, da ne puštamo jednostavno i ne ispraćamo turiste drugim gradovima, nego da ih zadržimo kod sebe i pokažemo i ponudimo im ono što im imamo ponuditi. Tako da smo tu pojačali kapacitete i u jednom zadnjem, evo sa tim ću završiti, jednom vrlo bitnom segmentu energetske učinkovitosti i zaštite okoliša, gdje smo stvarno napravili izuzetne rezultate u visini 10 milijuna kuna koje smo privukli u grad putem obnove javne rasvjete i energetske učinkovitosti kućanstava. Tako da smo tu također morali kapacitet ljudski pojačati, jer je došlo do, na određeni način, preraspodjele kadrova. Gospodin Kedmenec, koji je to vrlo kvalitetno radio, je prešao u odjel javne nabave i morali smo primiti novu osobu, kvalitetnu osobu koja, za koju sam siguran da će nastaviti sa tim izvrsnim rezultatima. Koliko je to onda, dakle, novo uposlenih osoba, kad podvučemo crtu? Gledajte, to je u drugom krugu, znači 8 uposlenih osoba, s time da je bitno reći da ulaskom u Europsku uniju i prihvaćanjem određenih normi, prihvatili smo i određeno, odnosno naše nacionalno zakonodavstvo je moralo prihvatiti određene standarde. Tako da, evo, ja sad što mogu reći, mi smo kao grad dužni, recimo, do 31.12. ove godine, samo, recimo, u odjelu za reviziju po zakonu primiti još 2 osobe. Znači, to je jednostavno uvjet, to morate. Evo, onda sad možemo krenuti dalje od prometnog redara koje grad Vukovar nema, a trebao bi imati, pa poljoprivrednog redara koje grad Vukovar nema, a trebao bi imati. Pa možemo krenuti u upravni odjel za društvene djelatnosti, gdje, recimo, za javno zdravstvo nemamo apsolutno stručnu osobu. I tako čitav niz, kad bi krenuli, ima mjesta koja su upražnjena, ali opet kažem, moramo imati prioritete, ne možemo ni imati sve kao Švicarska, jer jednostavno nismo Švicarska, ne možemo to izdržati, ali ova mjesta gdje smo tanki, gdje mjesta koja će nas izvući iz krize, koja su nam potrebna kao alat, tu moramo imati dobre ljude, popunjene, jer jednostavno što nam onda vrijede i turisti i zainteresirani ulagači, ako te ljude nema tko primiti, ako s njima nema tko porazgovarati, ako nemate ljude koji znaju strani jezik pa se i tu gubite, to jednostavno tako ne ide. Znači, morate imati ekipu ako hoćete napraviti rezultat, to je tako u svim segmentima društva, od sporta, kulture, pa tako i vođenja grada. Da, vjerujem kako se dosta kandidata javilo na natječaj za ova radna mjesta. Je li bilo tko od njih podnio žalbu na postupak natječaja? Nije, moram reći da nije. Znači, cijeli postupak je napravljen vrlo transparentno, gdje su se kandidati javljali po mom dubokom uvjerenju, u skladu sa testiranjem, prošli su oni najbolji. Moram izraziti svoje veliko zadovoljstvo da su svi koji su prošli sa područja grada Vukovara, svi udovoljavaju uvjetima, svi su visoko obrazovani, i mislim da je to cilj, da je to u skladu sa svim onim što smo i obećavali, kako mislimo i kako razmišljamo, a to je dati mladim Vukovarcima, obrazovanim Vukovarcima, posao u svome gradu. Kako onda komentirate tvrdnje pojedinih organizacija da su natječaji montirani i da ste u gradsku upravu zaposlili članove i simpatizere HDZ-a? Pa ja sam danas, bila je vaša TV kuća iznio podatke, znači za razliku od tih nekakvih paušalnih izjava, pokušaja da se privuče pozornost, a da se skrene pozornost sa ovih dobrih rezultata koji su iza nas i koje pokazujemo,
rekao, evo, samo jedan podatak ću vam iznijeti frapantan koji vjerujem da će i gledatelji iznenaditi. Od 8 pročelnika u gradu Vukovaru, samo jedan je član HDZ-a. Od 3, recimo, direktora gradskih tvrtki, od kad smo mi zapravo na vlasti, samo je sva 3 koja su novoimenovana, nijedan nije iz HDZ-a. S tim da je jedna osoba bila u HDZ-u i više nije direktor. I ono mogu tako i do javnih ustanova i svega drugoga. Tako da, to su jednostavno zlonamjerne tvrdnje određenih... Znači da nisu išli s provjerenim informacijama zapravo? No, naravno da nisu išli sa provjerenim informacijama. Da su išli, to bi išlo, vjerujte, na drugačiji način. Kako komentirate njihove tvrdnje, dakle, da se unaprijed znao i prije raspisivanja natječaja tko će dobiti posao i osim toga, ono što je najzanimljivije da su informacije, dakle, ovome dobili iz vrha vukovarskog HDZ-a? To su, kao što sam rekao, te informacije otprilike na nivou bakica na tržnici, znači gdje je, pričam ti priču otprilike na snazi, jednostavno, što reći, pratio sam ja njihove izjave putem Facebooka i pomalo je to smiješna situacija, znate, gdje pogađate određene ljude i sad uredno tamo gdje su pogodili to su ostavili, a gdje su promašili kandidate to su uredno makli sa svoga zida da se ne vidi. Znate, pa su onda prije koji dan imali dezinformaciju da je recimo cijeli natječaj povučen, pa je sad ispalo nakon 3 dana da nije povučen. I tako, evo, to je za mene jedan vrlo neozbiljan vid rada, pokušaja bavljenja politikom, ali dobro, to više govori o samim akterima koji su u toj priči nego o bilo čemu drugom. Gospodine Pavliček, kakav je vaš komentar na sve ovo? Pa mislim da je gradonačelnik rekao ono što i svi mislimo. Cilj je prvenstveno bio okupiti, znači, kvalitetne ljude koji moraju doneti još bolje rezultate u gradu Vukovaru. Sve ovo ostalo je odrađeno sukladno, znači, svim zakonskim normama. Uistinu mi je drago da su uistinu kandidati koji su počeli najbolje bili na pismeno-usmenom testiranju prošli, a sada je na njima da se pokažu u daljem radu. Je li se bilo tko odglasio kada je primjerice izašlo na vidjelo da je bivši gradonačelnik, ne znam, u vukovarskom komunalcu fiktivno zaposlio 3 osobe koje su zapravo dolazile na rad u gradsku upravu? Ma, naravno da nije. Oglasili smo se mi, jel? Ali nitko službeno oglasio se, pa bio je, ja moram reći da postoji nalaz inspekcije Ministarstva uprave. Ali čini se kako je nekako prošao u tišini taj nalaz, kako se nije izala buka oko toga? Pa gledajte, u tom nalazu se 40 na 40 mjesta spominje riječ nezakonito. Bez pravnih ikakvih reperkusija, zanimljivo, bez ovih, nazovi novinara, i ovih aktera koji se sad javljaju, koji su tada šutjeli. Što je zanimljivo, u gradsku upravu, ne tvrdim sa sigurnošću, ali 90% sam siguran da niti jedno radno mjesto nije otvoreno putem natječaja. Uglavnom se radilo po principu, primi se u gradsku tvrtku i onda se prebaci u grad. Sad sam se sjetio jednog mjesta koje je išlo putem natječaja u odjelu za financije. Većina drugih, znači, išlo se u gradsku tvrtku, prijem, tamo se bilo dan, 2, 3 ili 5 i onda se prebacilo u grad. Na kraju krajeva sami ste svjedoci i sudskih procesa, ne zbog toga, ali zbog činjenice da je netko primao plaću u gradskoj tvrtci, a nije uopće se pojavio ni dana tamo, nego je obavljao neke druge funkcije stranačke za SDP i tako dalje. Tako da, dobro, ta priča dobila sudski epilog i zanimljivo je da ovi igrači koji pokušavaju nešto napraviti privući pozornost, zapravo da se tada nisu oglašavali, isto tako ovi novinari koji sada gorljivo pokušavaju napraviti priču iz ničega, su tada šutjeli, ali to je ono što sam i rekao, da ti njihovi postupci i izjave govore više o njima nego o bilo čemu drugome. Ono što nas raduje sve skupa jeste svaki milijon koji privučemo u grad, svaka obnovljena cesta, ali više od svega svaki pogon koji dovedemo nakon desetljeća propadanja proizvodnje. Evo, hvala dragom Bogu da smo u manje od godinu dana uspjeli 3 tvrtke dovesti u grad Vukovar. Koga pati neka smeta, šta drugo da mu kaže. Mi ćemo u nastavku govoriti o svim projektima koji se trenutno realiziraju, koji su u planu realizacije. Idemo najprije malo govoriti o infrastrukturi grada Vukovara.
Gospodine Pavliček, no prije svega čini se kako vam u startu zapravo nisu vjerovali, kako su vaši politički protivnici zapravo često isticali kako će dolaskom ove vlasti biti zaustavljena daljnja ulaganja u infrastrukturu grada. Pa tako je, to im je bila jedna od glavnih teza u predizbornoj kampanji, biti plašili građana grada Vukovara da ukoliko dođe ova garnitura ljudi na čelo grada da će svi projekti u infrastrukturi stati, što apsolutno nije istina. Nastavlja se, ja bih rekao, i jačim tempom. Imali smo, kao što i sami znate, jednu tu, ajmo reći, malo nezgodnu situaciju, s obzirom da smo proračun tek donijeli krajem 8. mjeseca, raspisivanje javne nabave za izvođače radova u infrastrukturnim projektima, već smo ušli duboko u jesen, pa su neki radovi morali i biti zaustavljeni i krenulo se naravno punom parom u proljeće. Evo, možemo reći da tijekom evo ove godine je 6 milijuna kuna uloženo u infrastrukturu, mislim prvenstveno cestovnu infrastrukturu, znači sanirane su ulice A.B. Šimića na Lušcu, zatim ulica Široki put na Mitnici, u centru grada Ribarska i Rukavinova ulica. Prije nekoliko dana smo imali završetak, to je sanaciju odvojka Vijeća Europe na Sajmištu i planiramo, znači, ove godine još 6 milijuna kuna, znači sveukupno oko 12 milijuna kuna utrošiti u samu izgradnju, to je sanaciju cesta. Evo, upravo ovih dana ili početkom idućeg tjedna kreće sanacija Novoselske i Bilogorske ulice u Borovu naselju. Raspisuju se natječaji za izvođače radova za Ilirsku ulicu na Sajmištu, za Trg Matije Gupca također na Sajmištu, zatim za ima ih dosta, samo sekund, imam ih sve upisano, za Hermana Gmajnera, to je pored vrtića na Mitnici, također idemo u sanaciju, to jest izgradnju parkirališta Vile Velebita, to je pored Doma zdravlja u Borovu naselju, kao i Trga žrtava fašizma u samom centru grada. Znači, Vukovar će biti jedno veliko gradilište u sljedećih nekoliko mjeseci, usudio se reći čak jedno od najvećih u Hrvatskoj. Imate li povratne informacije stanovnika tih ulica, koliko su zapravo zadovoljni sa ovim što se radi? Pa imamo povratne informacije, prvenstveno o ulicama gdje se radi. Znate kako je, bitno je reagirati što hitnije na zahtjeve građana, prvenstveno što se tiče komunalne infrastrukture. Evo, ja sam jučer bio na terenu sa pročelnikom upravnog odjela za komunalno gospodarstvo, gdje su ljudi rekli, evo, u roku od 3 dana nakon njihove jedne, ajmo reći, prijave da u njihovom dijelu ulice treba sanirati nogostupe, mi smo se pojavili tamo i to će ići. Evo, ove godine je u proračunu predviđeno 3 milijuna kuna za sanaciju nogostupa, s tim da ćemo rebalansom proračuna vjerojatno krajem ovog mjeseca još tu stavku podići za 1,5 milijuna kuna, tako da, evo, uistinu nastavljamo na sve strane. Naravno, ovim putem bih htio reći, s obzirom na velike projekte koji će ići od kanalizacije, ne možemo ići u sanaciju većih dijela cesta, prvenstveno tu mislim na Sajmište koje uistinu ima najlošije ceste, tu smo prvo morali u dogovoru sa vodovodom grada Vukovara vidjeti koje su nam ceste čiste, koje se neće raskopati, da ne bi suludo bacali novac pa nakon toga da mora se ponovo raskopati radi kanalizacije ili vodovodne mreže. Tako da je slična situacija i u Sotinu i na Lipovači, ali evo i taj projekt koji će krenuti i koji će nakon toga nam ostaviti, znači, čistu situaciju gdje ćemo dalje nastaviti s tim. Uglavnom, naravno, osim tih ulica ima i niz drugih stvari što se tiče same te komunalne infrastrukture. Ja bih evo samo spomenio što mi imamo katastrofalno stanje glede samih zgrada mjesnih odbora u gradu Vukovaru. Je po nekoj našoj procjeni 10 milijuna kuna treba biti uloženo kako bi se stvorila infrastruktura za same mjesne odbore, to jest za provedbu izbora za mjesne odbore. I tu krećemo, evo, ovih dana očekujemo raspisivanje natječaja za mjesni odbor na Trpinskoj cesti, znači bivša mjesna zajednica Alojzije Stepinac, vrijednosti od nekih 2,5 milijuna kuna. Tako da, evo, nastavljam apsolutno istim tempom, ja bih rekao čak i jačim, bez obzira na brojne, ajmo reći, kočnice sa svih strana i iz Zagreba i od vladajućih na državnoj razini. Grad Vukovar će uistinu biti jedno veliko gradilište od 6. mjeseca pa tamo do 10. i 11. bude vrijeme dopustilo.
Mi ćemo se vratiti infrastrukturi, ali sad ćemo malo o gospodarstvu. Isto Hrvatske zapravo je gospodarski gotovo najnerazvijeniji dio Hrvatske, iako ima zapravo najviše potencijala za razvoj. Možda je u Vukovaru situacija još i teža. U proteklih 5 godina u gradu nije otvoreno niti jedno proizvodno radno mjesto. Međutim, evo, od početka ste govorili svi kako donosite, dakle, novu priču u Vukovar i nekako su se stvari počeli kretati, recimo to tako, u dobrom smjeru. Pa evo, koncem godine otvorena je tvrtka Jasenka. Dakle, prvi puta, evo, gospođo Grubišić, grad je prvi puta u povijesti, dakle, dobio farmaceutsku industriju. Industriju, tako. Što naravno nije lako, mislim, farmaceutska industrija je ipak sama po sebi zahtjevan proces, no međutim, evo, nama je stvarno drago, oni jako dobro su počeli raditi, baš smo jučer bili na jednom predavanju gdje su oni prezentirali svoj rad. Kažu da je, mislim, jako puno im treba dok oni u principu dobiju sve te dozvole i licence koje su potrebne za proizvodnju lijekova, ali imaju već jako dobru suradnju, znači, sa svim svojim partnerima. I ono što je nama drago, znači, da Vukovar u biti ima i te radna mjesta, znači, u proizvodnji, i što se radi većinom o tvrtkama koje su izvozno orijentirane. Znači, to je ono što oni 90% svojih proizvoda, znači, izvoze. Tako se radi o Jasenki, isto tako i tvrtka Gumix Selastor, znači, koja... Evo, sve smo na Jasenki, donijeli ste nam neke tako proizvode, pa evo možemo pokazati, riječ je o sirupima, čini mi se, ili tako? Jesu, to su sad sirupi, znači oni su sad većinom na tim tekućim, no međutim uvode i te nekakve krute dodatke. Tako da to im kažu sve ono dosta zahtjevno i moraju postepeno, znači, uvoditi i dobivati tako licence za sve te proizvode. Tako da, evo. Vidimo ovdje i cipelu, to naravno nije iz proizvodnje Jasenke, o kojoj firmi je riječ? To je firma tvrtka Aktiv obuća, znači nedavno su baš prešli u veći prostor, zapošljavaju sada trenutno dosta ljudi i sa trendom zapošljavanja do kraja godine. Radi isključivo, znači, za izvoz, za njemačkog partnera, radi se o zaštitnoj obući. Evo ovdje vidimo primjerke, znači, čizme za vatrogasce i primjerak čizme za policiju i za vojsku. Tako da, evo, oni isto, kažem, izvoze konstantno i zapošljavaju stalno nove ljude. I imamo još tvrtku Gumix Selastor koja, znači, radi, evo, ovo remenje. Uh-huh. Oni su u najmu dijela proizvodnje tvrtke Borovo, znači. Unajmili su od njih halu i u ovoj godini su zaposlili 80 ljudi. Tako da, evo, oni su isto samo izvozni orijentirani, tako da, evo, kažem, to je stvarno velik pomak u gospodarstvu grada Vukovara, kud imamo otvaranje radnih mjesta u proizvodnji i ta proizvodnja je maksimalno, znači, izvozno orijentirana. Gospodine Penava, recite. Pa da, ja bih htio, evo, nadovezati se na našu pročelnicu. Mislim, evo, kao što je rekla, jedan sirup bijelog sljeza, također je trputac, tu imuno BC, dodaci prehrani i lijekovi. To je danas, evo, ja sam stvarno ponosan i neizmjerno sretan, ja moram reći, ovaj, što držim ovakvu stvar koja je proizvedena u gradu Vukovaru. Ma pazite, ponosan je, ja mislim, svaki naš čovjek i što je proizvedeno u Hrvatskoj. A kamoli što je proizvedeno u gradu Vukovaru, U vrijeme teške gospodarske krize, da smo po prvi put u povijesti dobili stvarno farmaceutsku industriju koju gledamo pomoći na svaki način, koju podupiramo na svaki način, i mislim da ćete vrlo brzo i putem našeg odjela biti za gospodarstvo biti upoznati sa otvaranjem stranih tržišta, znači ovo će prije svega su proizvodi namijenjeni izvozu. I da ćemo vrlo brzo gledati kako se rapidno povećava broj uposlenih u samoj tvrtki, što je naravno vezano za plasman proizvoda. Također, kao što je pročelnica rekla, nakon toga nismo stali. Prvo je došao gospodin Matić sa tvrtkom Gumix Selastor. Ovo je samo, evo, imamo punu kutiju remenja za, za reklamu. Pa jesmo, znate šta, mislim da je vrlo važno reći. Borovo je poznato bilo po proizvodnji remenja, nažalost. Kao što sam rekao, u proteklih godina svjedočili smo samo devastaciji i propadanju proizvodnje. Tako je, nažalost, i borovska remenjara bila zatvorena godinu i po dvije sa strojevima koji nisu radili. I evo, zahvaljujući gospodinu Matiću i tvrtki Gumix Selastor, ta priča je prestala. On je uposlio, tako mu je po ugovoru bila obveza, povukao sa čekanja 40 djelatnika, još 46 zaposlio, znači 86 ukupno sa planom zapošljavanja 140-150 djelatnika. Također sa sjajnom perspektivom otvaranja stranih tržišta.
I onda nismo ni tu stali, došla je tvrtka Aktiv Obuća, kao što je pročelnica i rekla, sa svojim njemačkim partnerom, tvrtkom HX, renoviranim proizvođačem specijalizirane obuće. I evo, kao što je rečeno, tu je i radna cipela i specijalna čizma za vatrogasce. Mm-hmm. Gdje ta priča ide dalje i ponovo će doći do povećanja radnih mjesta? Naravno da ja evo i zahvaljujem i pročelnici cijelom upravnom odjelu koji su stvarno na dispoziciji tim poduzetnicima, jer smo i naglašavali da su poduzetnici kao kap vode na dlanu, da ih se mora njegovati, da im se mora izaći u susret maksimalno gdje god se može, ne otežavati im stvari, jer je već sve dovoljno zakomplicirano u ovim godinama gospodarske krize. Lijepo, na temelju svega ovoga, dakle, ove tri tvrtke koje su otvorile svoje pogone u Vukovaru, možemo li reći da su ulagači konačno prepoznali Vukovar kao grad u koji se isplati ulagati? Pa to nema dileme, pa to je, mislim, sasvim jasno. Pročelnica će sigurno reći još niz poticaja koji će ići od strane grada, ali ja mislim da u konačnici ništa ne može skinuti osmijeh sa lica ako čovjek prepoznaje činjenicu da nakon desetljeća potonuća proizvodnje, znači svaka čast i uslužne djelatnosti, trgovačkoj djelatnosti, ali proizvodna djelatnost nakon desetljeća propadanja doživljava svojevrstan procvat u gradu Vukovaru i to je ono što silno veseli. Nadam se da ni nećemo stati samo na ovome, jer to je daleko od onoga što je dovoljno da zaustavimo sve te negativne trendove, da zaustavimo mlade da odlaze iz grada Vukovara, ali naravno da to ohrabruje, naravno da su to rezultati stvarno vrijedni poštovanja u godinu dana. Samo da zastanemo i na ove tri tvrtke, to je već višestruko više nego što je bilo proteklih godina. Ali naravno da se sa tim ne smijemo zadovoljiti, da moramo i dalje biti gladni uspjeha i dalje raditi na tome da budemo što kvalitetniji, što bolji i rezultat neće izostati. Kada ste već spomenuli dobre rezultate, oni su se pokazali i u programu energetske učinkovitosti, gospodine Pavliček. On je program koji se provodi i provodio u Vukovaru, zapravo je prema različitim ocjenama pokazao se najuspješnijim u Hrvatskoj. Kako je do toga došlo? Pa zašto smo bili uporni u tome, naime, mi smo uspjeli prošle godine potpisati ugovor sa 24 korisnika, ove godine sa još dodatna 74 korisnika, znači sve ukupno 98 korisnika će ući u program povećanja energetske učinkovitosti. Znači radi se, kao što većina građana zna, o novoj stolariji, o fasadama sa izolacijom, o novom krovištu i tako dalje. Jedan od rijetkih gradova na području cijele Republike Hrvatske koje je to iskoristio maksimalno, gdje smo mi i u razgovoru sa Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji je nositelj tih projekata, rekli da mi želimo kao grad preko našeg Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara sufinancirati sa što većim udjelom kako bi što više korisnika dobilo i iskoristilo ove poticaje. Tako da evo, cjelokupna ta program je na području grada Vukovara u vrijednosti od 4,2 milijuna kuna. Mi prvo gledamo fotografije kuća, dakle, prije te energetske obnove i poslije. Tako je, evo, ovo je najbolji primjer. Znači, svjesni činjenice da još uvijek dobar dio naših stambenih jedinica, prvenstveno obiteljskih kuća, nije imao zadovoljavajuću energetsku učinkovitost. Znači, kuće bez fasade, možda samo ožukane stari prozori. Išli smo, znači, u ovu opciju, kao što sam rekao, cjelokupni projekt vrijednosti od 4,2 milijuna kuna, od čega je 2,8 milijuna kuna financirano od Fonda za zaštitu okoliša, 1,2 milijuna kuna od grada Vukovara, odnosno zahvaljujući Fondu za obnovu i razvoj grada Vukovara, a 0,8 milijuna kuna od samih korisnika. I uistinu, evo, 94 objekta će tijekom ove godine biti, 98, pardon, će biti tijekom ove godine završena, sanirana. Pogledajte kako to izgleda nakon završetka. Ali što je još bitnije, znači... Koje sve koristi još imaju, dakle, vlasnici? Ovo je samo ono što vidimo je, izvana. Koje koristi je još imaju? Ma, gledajte, samo... Što se tiče samih vlasnika, znači apsolutno da imaju prvo smanjene račune, znači za grijanje. S druge strane, i vrijednost njihovih nekretnina apsolutno raste, s obzirom da danas morate imati energetski certifikat kada prodajete neku nekretninu. A kao treće, što je možda nama čak bilo i najbitnije ovoj gradskoj upravi, da
se na ovaj način, znači, aktiviraju obrti prvenstveno s područja grada Vukovara koji se bave ovakvim poslovima, znači fasaderski obrti i slično, znači koji rade na tome, upošljava se dodatan broj ljudi i na taj način cjelokupno gospodarstvo se pokreće. I mislim da je ovo apsolutno, znači, uistinu jedan veliki uspjeh. Nažalost, to jest nažalost, zbog toga smo morali naše građane obavijestiti, fond je donio odluku da će u buduće, znači, sve prijave za slične programe energetske učinkovitosti građani morati prijavljivati direktno u Zagreb. Razlog tome je prvenstveno taj što velik dio jedinica lokalne samouprave nije znao iskoristiti ova sredstva, pa su neki građani ostali zakinuti samo zato što žive na tom i tom području. Sva sreća, evo, naši građani nisu. I zbog toga smo, evo, ovih dana krenuli sa lecima prema građanima koji se ovih dana i dijele. Sljedeći par dana će biti podijeljeni svim kućanstvima, gdje, znači, u ime grada Vukovara, znači, im dajemo smjernice što trebaju napraviti, kako se prijaviti, kako ispuniti formulare i naravno da im, što je najbitnije, znači, djelatnici grada Vukovara stoje na raspolaganju gdje se mogu obratiti na taj broj i što god im nije jasno, mi ćemo izaći u susret kako bi, znači, što više opet građana grada Vukovara se prijavilo i dobilo, s obzirom da ove godine oko 10 tisuća. Znači, taj javni poziv još traje. Tako je, on još traje, oko 10 tisuća kućanstva bi ove godine trebalo dobiti, znači, proći kroz ovaj program, a nama je u cilju da to bude što više s područja grada Vukovara. Gospodine Penava, recite. Htjeli ste dodati nešto? Pa evo, gledam ove slike, stvarno su fascinantne i mislim, što smo dobili, evo, gospodin Pavliček je nabrojao mnoge koristi, prvenstveno ove primarne, jel, jeftinije grijanje, skuplji objekti, kvalitetni objekti, samim tim zdravije okruženje za život, bez vlage, gljivica, pljesni. Ali evo, gledajući, pazite, i same objekte, dobili smo ljepše ulice, ljepši grad na kraju krajeva, što nije uopće zanemarivo. Ono što je bitno istaknuti, zamjenik je rekao, znači od 550 jedinica lokalne samouprave, samo se njih 120 javilo i na taj način su samo njihovi građani imali priliku sudjelovati u ovome projektu. Grad Vukovar, evo, kao što je rečeno, ne da se javio i svoju kvotu, prvu kvotu ispunio, nego smo još utrostručili, zahvaljujući sredstvima grada, što znači da smo stvarno tu mjeru maksimalno iskoristili, 99 kuća, mislim da to nije mala brojka i da je stvarno primjer kako bi po meni trebala svaka gradska uprava svojim građanima osiguravati i starati se za njih, osiguravati bolje uvjete življenja. Međutim, ono što, evo, ja sam danas dobio letak u svoj poštanski sandučić, kao, vjerujem, i većina naših građana, ako nisu dobili, dobit će ovih dana, gdje ih se poziva, kako je rekao zamjenik, da se jave. Ove godine, znači, sva dokumentacija ide izravno prema fondu, prema Zagrebu. Međutim, evo, mi smo sa ovim letkom stvarno htjeli biti gradska uprava na usluzi svima. Prvenstveno, prepoznajući činjenicu da je u gradu Vukovaru puno starije populacije, starijih naših građana, koji možda nisu vični internetu i kojima je teško pronaći i stranice fonda i nisu baš upućeni u cijelu problematiku, tako da, evo, ja ih ovim putem pozivam da se slobodno jave u gradsku upravu gospodinu Kneževiću u sobu, kao što piše u letku, ured broj 6, ima i broj telefona, znači gospodin Branko Knežević, gdje ćemo mi kao gradska uprava stvarno svim ljudima koji nisu u vični internetu ili zbog bilo kojeg razloga ne mogu formulare predati redovnim putem kako je fond predvidio, neka nam se jave, mi ćemo vrlo rado za svakog našeg građanina obaviti taj posao, jer stvarno u cilju nam je i da imamo što više zadovoljnih građana, da žive u što kvalitetnijim kućama, ali na kraju krajeva da imamo što je moguće ljepši grad, jer prvenstveno zbog naših građana smo ovdje. Gospodine Pavliček, još samo kratko da podsjetimo koliko građani mogu dobiti bespovratnih sredstava, dakle za što konkretno? Znači, radi se o bespovratnim sredstvima do 80%, maksimalno do 168 tisuća kuna, odnosno do 60 tisuća kuna za toplinsku zaštitu ovojnice, znači misle na fasade, do 60 tisuća kuna za zamjenu vanjske stolarije, do 24 tisuća kuna za ugradnju jednog ili više sustava za korištenje OIT-a i do 24 tisuća kuna za ugradnju plinskih kondenzacijskih kotlova. Znači, ima 4 mjere, evo, još jednom ih pozivamo da se jave, što god im nije jasno, naši djelatnici će im stajati na raspolaganju. Dakle, ako si ide direktno sada preko Fonda za zaštitu, oni se ipak mogu javiti u gradsku upravu. Apsolutno, za bilo kakvo pitanje stojimo im na raspolaganju.
Vratimo se malo temama gospodarstva. Gospođo Grubišić, u rujnu prošle godine krenulo se sa sufinanciranjem troškova pokretanja obrata i osnivanja jednostavnog društva s ograničenom odgovornošću. Odmah su rezultati postali vidljivi. Koliko je na temelju toga porastao, dakle, broj obrata samo do kraja 2014. godine? Do kraja 2014. 34 su bila obrta i jednostavno društvo, budući da su mjera tek raspisana, znači u 10. mjesecu prošle godine zbog proračuna i svih drugih. Ali evo, dakle, u samo 2 mjeseca, dakle, broj obrta se povećao. Tako je, taj trend se nastavio u ovoj godini. Imamo podatke baš od nedavno iz obrtničke komore kod nas u Vukovaru, koji su nam potvrdili, znači, da broj obrta konstantno raste. Naravno, ima i oni koji zatvaraju, ali nisu svi, znači, da zatvore obrt i da više ne rade, znači, neki otvaraju nekakve druge oblike društava, tako da evo, uglavnom raste stalno kontinuirano. Dakle, ta mjera provodi se i u 2015. godini? Provodi se ta mjera i provodi se još niz drugih mjera. Sve to je cijeli paket mjera koji imaju. Tako je. To je cijeli paket mjera koje sve za cilj imaju, znači, jačanje poduzetništva u gradu Vukovaru i pomoć, znači, u tim nekakvim početnom stadiju, znači, otvaranja obrta i trgovačkih društava i naknadno, znači, za ulaganje u nekakve standarde kvalitete, za poboljšanje tehnologija, za inovacije, znači, kako bi zaokružili cijelu tu jednu priču, a i ono što je najbitnije, znači, u proizvodnji, gdje planiramo još nekakve nove mjere uvesti kako bi, znači, pojačali tu strukturu tvrtki koje su mjere. Da. Po to što sam napomenula već, znači, razvoj tehnologija, uvođenje novih tehnologija, uvođenje inovacija, standarda kvalitete, zapošljavanje invalidnih osoba, zapošljavanje visokostručnih osoba, tako da evo, to su, znači, mjere. Imamo 13 mjera i na raspolaganju u proračunu grada Vukovara 3 miliona kuna predviđenih za to. Koliko su zainteresirani poduzetnici za sve ovo? Koliko ih se javlja u gradsku upravu? Pa zainteresirani se, do sada smo, znači, realizirali oko 300.000 kuna, znači, u ovoj godini iz tih mjera i oni konstantno dolaze, neki još uvijek nešto odrađuju, budući da se radi o sufinanciranju samo dijela troškova koji su nastali u 2015. godini, tako da evo, još provode nekakve radove, već su bili, puno ih se interesira, ali će naknadno dostaviti, znači, dokumentaciju, tako da evo, odaziva stalno ima i zapošljavaju ljude, što je najbitnije, znači, cilj nekakav tih mjera. Cilj se, dakle, ostvaruje, otvaraju se nova radna mjesta. Gospodine Penava, recite. Pa evo, kao mala nadopuna samo, znači, u prošloj godini ova mjera za otvaranje novih obrta je iskorištena, znači, preko 99,5%, znači, da su povučena sva sredstva, kako je rekla i pročelnica, 34, čini mi se, obrta, jel, u kojima je zaposleno 46 ljudi, što nije uopće zanemarivo. Ali evo, zahvaljujući pročelnici i njenom odjelu, mislim da je potrebno istaknuti mjere, spomenuto je 3 miliona kuna koje će ići na rebalansu proračuna, gdje, znači, izravno idemo kao najvažnija mjera po mom viđenju stvari, a mislim da ćemo se i složiti, je poticanje izravno svakog novog mjesta koje se otvori u proizvodnji sa određenim iznosom. U planu je to, znači, 1000 kuna za upošljavanje hrvatskog branitelja, 800 kuna za svako radno mjesto u proizvodnji, koliko smo rekli, 500 kuna za ostala radna mjesta. Znači, to je izravno pomoć svakom onom tko otvori radno mjesto. A onda i čitav niz, ajmo reći ovako, nakon čitavog niza razgovora sa prvenstveno, evo, i ovim tvrtkama, ali i svim drugim poduzetnicima, sa udruženjem obrtnika, su izrodile se i druge mjere, od kojih je, recimo, važna pogotovo za proizvođače mjera praćenja nastupa na sajmovima, gdje im pomažemo, znači, da nastupe na ino sajmovima gdje su jako skupi štandovi u paviljonima, odnosno u sklopu sajmova, gdje je potrebno, naravno, i troškovi smještaja i puta i svega drugoga. A bez te priče ne ide, jel? I onda ova drugi dio što je pročelnica istaknula, ulaganje, naravno, u sredstva za proizvodnju, odnosno u opremu, u strojeve i sve ovo drugo što je već rečeno. Pa evo, htio bih samo ovdje još spomenuti da, znači, sve ove naše mjere neće koštiti naše obrtnike, poduzetnike da se prijavljuju, znači, na mjere
zavoda, ostale mjere preko ministarstva, znači nek maksimalno koristi, znači nećemo biti kočnica u razvoju, nego apsolutno im želimo pripomoći i vjerujemo da će uistinu dati rezultat. Znači korištenje državne mjere neće isključiti korištenje lokalno. Možda malo samo da progovorimo o gospodarskoj zoni Vukovar. Što je do sada učinjeno po pitanju gospodarske zone? Gospodin Gubišić, možda vi, tamo je zatečena jedna kompleksna situacija u najmanju ruku, pa evo, je li se što uspjelo raspetljati, recimo to tako? Kompleksna situacija je dalje, ali evo, ima naravno ovaj pomaka. Ono što nam je osnovni cilj sada, sve te hale koje već imamo, znači u zoni, a koje su u stečajnim postupcima bile neupotrebljive, cilj nam je, znači, doći u vlasništvo tih hala, odnosno staviti ih u upotrebu, gdje smo i djelomično već i uspjeli, tako da evo, nešto smo već poslali izlučni vjerovnici, pa smo došli u posjed hala, a negdje smo direktno povezali poduzetnike sa stečajnim upraviteljima kako bi došli u najam tih hala i kako bi njih stavili u funkciju. Znači, to je ono što nam je naravno najbitnije, a onda imamo i cijeli niz mjera koje isto tako pokušavamo prezentirati poduzetnicima i svim potencijalnim investitorima u Vukovarsku gospodarsku zonu. Jedna od mjera je isto tako, znači, pregovaramo sa PPD-om, odnosno dogovorili smo već to da će imati besplatne priključke plina, a ono što PPD je isto napravio za naše poduzetnike i obrtnike je to da je snizio cijenu plina za preko 400 poduzetnika i obrtnika sa područja grada Vukovara za više od 15%. Tako da evo, to je direktan također poticaj u proizvodnju. Znači, maksimalno smo orijentirani prema tome da sa svih strana pomognemo poduzetnike kako bi se vidio pomak u toj gospodarskoj djelatnosti i kako bi svima olakšali poslovanje, pa kako bi se onda oni odlučivali naravno i na zapošljavanje onda novih ljudi. Tako da. Gospodine Pavliček, kada već govorimo o investicijama, velika ulaganja u Vukovaru planiraju i Hrvatske ceste i Hrvatske vode, pa evo, kojim investicijama riječ i zašto su one važne za građane? Pa tako je, evo, u svakodnevnim kontaktima i sa ljudima iz Hrvatske cesta, tako i iz Hrvatskih voda, dobili smo čvrsta jamstva, određeni projekt je u 15 dana kad će krenuti. Što se tiče Hrvatskih cesta, evo, do kraja ovog mjeseca bi trebala biti završena napokon državna cesta D57, znači na Sajmištu, uz nju je već napravljena biciklička staza i nakon toga odmah kreće sanacija, što je jako bitno za građane Sajmišta, Vijeća Europe, znači ostatak Vijeća Europe koji još nije sanirana, koji je uistinu u katastrofalnom stanju u iznosu od nekih 2 milijuna kuna. Potom nam je rečeno da će ove godine krenuti i sanacija državne ceste D2 na Priljevu u vrijednosti od 21 milijuna kuna, koji će se vjerojatno nastaviti tijekom sljedeće godine, i bicikličke staze u vrijednosti od 6 milijuna kuna. Što se tiče Hrvatskih voda, tu je odabran izvođač radova za izgradnju šetnice, znači od Vukovarske luke pa do ušća Vuke u Dunav u vrijednosti od 16 milijuna kuna. Odabran je također izvođač za sanaciju korita rijeke Vuka, znači od ušća pa sve do nebodera Vuka u vrijednosti od 6 milijuna kuna. To je prva faza, na godinu kreće sljedeća faza, znači sve do Vukovarskog kanala. Otok Sportova se pretvara, znači, u poluotok, radi se također o milijonskoj investiciji, znači od 20 i nešto milijuna kuna. Tako da su to uistinu jako velike investicije. Htio bih također spomenuti da pored svih tih, svjesni smo i činjenice da moramo raditi po regulativima i po zakonima koja nam nameće Europska unija, a to je da Petrovačka Dola mora ići u sanaciju, tako da evo, objavljen način sanaciju deponije u vrijednosti od 20 milijuna kuna. Znači, to je onaj dio što se možda ne vidi, ali što je itekako bitno za zdravlje ljudi i za zdravi okoliš svi u nas. Tako da je to, evo, niz mjera i još jednom, kao što sam rekao, bit ćemo uistinu veliko gradilište za dobrobit svih naših građana. Naravno da je najvažnije od svega pokrenuti gospodarstvo, ali zapravo pitanje svih pitanja je demografska obnova. Ono što ste spomenuli na samom početku, gradonačelniče, mladi ljudi odlaze iz Hrvatske, odlaze iz ove županije. Prosječno svaku slavonsku županiju prošle godine napustilo je, dakle, 3000 mladih u dobi od 20 do 30 godina. Pa evo, dok čekamo da država konačno donese strategiju demografske obnove, što vi kao lokalna zajednica možete učiniti kako bi na neki način spriječili mlade da odu? Pa možemo puno. Nekako smo naučili, mi, ja mislim, svi u ovim krajevima našim istočnim, rekao bih, što se tiče te državne vlasti i otužnim,
očigledno da se ne oslanjamo puno na njih. Ovo je priča koju trebamo pričati da bi tu situaciju riješili. Znači, upravo evo, ovi rezultati što su nabrojani, ovi proizvodi što su na stolu i još puno takvih stvari, to je ono što nas može zaustaviti. Bitno je shvatiti, pazite, ovo podaci koje ste vi iznijeli, to su stvarno katastrofični podaci, to su toliko loši podaci da je to jako teško čovjeku prihvatiti. Evo, mi smo sad na putu vamo baš se dotakli i te teme, zapravo koliko pogodi čovjeka kad čuje da odlazi mlada obitelj jedna iz grada, a kamoli da odlaze masovno kakav je trend ovih godina, zadnje 2-3 godine. Ali, pazite, moramo glavu držati gore, glavu na kupu, ne dozvoliti da nas odvraćaju neke manje važne stvari. Znači, mi jednostavno, na nama je zadaća da osiguramo ljudima ostanak i opstanak, ako ćemo baš doslovce možemo govoriti o opstanku, i da ne damo tim koje kakvim, pa ako hoćete, utjecajima iz Zagreba, politikama razno raznim, da im mi kao Vukovar budemo samo nekakva valuta za nabacivanje, za nekakvu ping-pong utakmicu njihovu. Mi moramo u gradu Vukovaru skupiti glave, fokusirati se na ono što je nama bitno, a to su ovi projekti. I to će onda donijeti rezultat. Ja evo mogu samo, kao i vijest, reći da vrlo brzo, plano je bilo idući tjedan, ali mislim da ćemo malo to odgoditi, ćemo svjedočiti potpisivanju ugovora za vodovod, projekat vodovoda i kanalizacije, izgradnje i obnove u gradu Vukovaru, projekta teškog 48 miliona eura, gdje će se potpisati 3 ugovora za centar, kako mi kažemo, periferiju same kanalizacijske i vodovodne mreže i pročistač. Svaki projekat cirka 100 miliona kuna vrijedan, znači riječ o 300 miliona kuna, kroz koje mi ponovo ćemo maksimalno se potruditi, angažirati svu građevinsku operativu u gradu Vukovaru, gdje ćemo, evo, i onaj nesretni brod koji smo toliko spominjali za vađenje pijeska i djelatnost vađenja pijeska ponovo pokušati vratiti u Vukovar, zaposliti Vukovarce, prodavati pijesak iz Dunava, koliko god se taj Zagreb ili činovnik u Zagrebu trudio da onemogući vađenje pijeska, da nam onemogući da zarađujemo na onome na čemu ležimo, dok, na primjer, u Republici Srbiji toga nema, pa oni iz Dunava vade pijesak, a mi iz Vukovara ne smijemo vaditi pijesak. Ipak ćemo na sve moguće načine gledati se, uhvatiti u koštac s tim problemima i osigurati svojim građanima radna mjesta i prihode koji su, ajmo reći, uvjet opstanka i u gradu Vukovaru, ali i u svakom drugom gradu i selu u Republici Hrvatskoj. Ja ću se još samo malo zadržati na pitanju demografske obnove. Svi se slažu kako je to pitanje ne samo ekonomskog, već i nacionalnog opstanka. Ali kada uzmemo u obzir sve ove nekakve zakone sa državne razine, čini se kako živimo u okruženju koje baš nema sluha za obitelji s djecom. Među vašim prvim potezima kada ste došli na vlast bilo osigurati učenicima besplatne udžbenike. Hoće li se to činiti i dalje? I što se još radi po pitanju, dakle, mlađih, ima li dovoljno mjesta u vrtićima, ima li dovoljno igrališta u gradu, sportskih aktivnosti i svega ostaloga? Kao što ste rekli, znači, mi smo prvi projekat koji smo najavili odmah ostvarili, znači, su besplatni udžbenici, to će biti ove godine i svake buduće godine, dokle god budemo u poziciji u kojoj jesmo. Čitav niz igrališta smo otvorili, siguran sam da će zamjenik tu moći reći puno više nego ja ili njegov resor u pitanju, ali ne samo to, mi smo podigli i poticaj ili, ajmo reći, stimulaciju za svako novorođeno dijete. Bilo je 1000 kuna, mi smo digli prvorođeno, ostalo za 1000, ali drugo i treće 3 i 5 tisuća, s tim da, evo, razgovaramo i svaki dan pa da još i više podignemo taj iznos koliko, naravno, u našoj moći. Razmišljamo i o vrtićima i osiguravamo, kao što ste rekli, evo recimo već smo u fazi realizacije projekta proširenja objekta na Mitnici, gdje će nam zapravo to financiranje osigurati američko veleposlanstvo, tako da ćemo tu značajno proširiti kapacitet samog vrtića, ali stvarno su skučeni smo, grupe su nam prevelike u cijelom gradu. Ali naravno da ćemo razgovarati na svaki drugi način da olakšamo mladim obiteljima, ali i starijoj populaciji život u gradu Vukovaru, jer dotakli ste se ove skrbi i brige o demografiji. Ja bih rekao da država zapravo se tu vrlo, vrlo neprijateljski ponaša svojim nečinjenjem, jer je život preskup jednostavno. Evo, sami ste svjedoci i svjedočili ste u gradu Vukovaru i grijanje, ali uzmite i gorivo i hrana i sve u Hrvatskoj skupo i to tako ne ide, a plaće su niske.
to ipak već malo proizlazi iz domene lokalne vlasti, to su ipak neke stvari od nacionalne važnosti, od nacionalnog pitanja koje su po meni nisu dobro riješene i podhitno tu treba doći do promjene, ali bojim se da dok ne dođe do promjene u kadrovima gore da rješenje neće doći. Još samo kratko, gospodine Pavliček, na samom kraju, kako Vukovar stoji u povlačenju dakle sredstava iz Europske unije? Pa jeste li zadovoljni sa količinom novca koja je privučena? Smatramo da općenito u mandatu našeg prethodnika je Vukovarska razvojna agencija uistinu bila degradirana maksimalno. Razvojna agencija koja je imala 2-3 uposlena, nije jednostavno bila u stanju to fizički odraditi. Apsolutno da očekujemo tu puno veće rezultate. U kontaktu smo stalno i sa predstavnicima VURE, u kontaktu smo i sa drugim konzultantskim kućama koje uistinu imaju i više nego dobre rezultate u povlačenju sredstava i to želimo maksimalno iskoristiti. Naravno, i naši pročelnici dobili svi zadatak da moraju, znači, sve projekte koje imaju u fazi pripreme ili koji su pripremljeni, znači, predati kako našoj razvojnoj agenciji, tako i konsultantskom kućom s kojom smo u suradnji, kako bi, znači, maksimalno to iskoristili. To je novac koji stoji, koji jednostavno trebamo uzeti ako smo to u stanju. Vjerujem da ćemo to uspjeti. To je se već pokazalo ovih zadnjih par mjeseci, ali zašto bi morali davati svoj novac za neke stvari? Evo, daću vam samo jedan primjer. Evo, dobili smo i neka, možemo čak reći, jamstva kako i od naše razvojne agencije, od ovih drugih konsultantskih kuća, da recimo jedna sportski objekt, ako imamo bilo kakav projekt koji je gotov, da bi on vjerojatno se mogao aplicirati već do kraja ove godine. Primjerice, evo, zatvorena dvorana za tenis u vrijednosti od 8 milijuna kuna plus PDV. Ako nam to prođe, to je, znači, sufinancirano do 80%. Zašto mi dali svojih 8 milijuna kuna ako to možemo izvući iz Europske unije i idemo apsolutno u tom smjeru? Evo još samo kratko, gospođo Grubišić, kada uzmemo sve u obzir ovo što smo govorili, ovo pozitivno što se događa, možemo reći da Vukovar uistinu priča neku novu priču. Pa da, svakako je da pričaju. Ja bih se nadovezala sad i na zamjenika što se tiče povlačenja sredstava iz Europske unije. Znači, što se tiče baš gospodarstva, mi imamo sada u fazi realizacije dva velika projekta za koje smo sredstva dobili, znači, iz europskih sredstava Europske unije. To je poslovni inovacijski centar, cijeli jedan kompleks, znači, poslovnog inovacijskog centra BIC Vukovar u vrijednosti od preko 40 milijuna kuna. Tako da, evo, i to ide u smjeru gospodarstva, tako da i na tome dijelu radimo. A znači, nekakav cilj nam je da povežemo i javnu upravu i poduzetnike i znanstvene institucije i udruge i sve one koje mogu djelovati nekako u smjeru, znači, razvoja poduzetništva i namijenjanju svijesti o samom poduzetništvu u gradu Vukovaru, kako bi nam onda se ta gospodarska situacija mijenjala i kako bi ljudi ostajali u gradu. Hvala vam lijepo na gostovanju. U Aktualnom na Vinkovačkoj televiziji nemamo više vremena. Hvala i vama, poštovani gledatelji, za pozornost. Pratite nas ponovno iduće srijede u 20 sati i 30 minuta. Do tada, lijep pozdrav.